Ja ću možda nadopuniti ono što je Davorko odlično i bitno rekao. Ostaje jedno pitanje, zbog čega to politika radi? Koji je njen motiv? Zašto to predsjednik vlade radi i zašto to njegovi ministranti ponavljaju? Zato, iako im se cijela javnost smije, kogod malo ima političke kompetentnosti, kogod malo razumije politiku, zna koliko je ovo to besmisleno. Zašto to radi predsjednik vlade? Zato jer se obraća svojima članovima stranke. On je taj koji politizira. Njemu treba takva informacija radi stranačkih interesa. On treba objasniti svojim članovima kako je to moguće, a mi smo napravili tako jedan predivan pothvat, napravili smo uredbu koje povećavaju se plaće, a toliko mnogo ljudi je nezadovoljno. Sindikati su nezadovoljni, stručni ljudi koji to prate su nezadovoljni. Dio analitičara, komentatora je nezadovoljan. Ljudi su nezadovoljni. Kako je moguće da je takav pothvat naišao na takvo neprijateljsko prihvaćanje? Pa evo kako je moguće. Davorko i Vilim Ribić su se dogovorili da potkopaju HDZ i sruše Plenkovića s vlasti. Ljudi, kad ćemo u ovoj zemlji postati ozbiljni? Zar je moguće da iz vrha državne i političke vlasti dolaze ovakve besmislice? To je ono što, čemu se ja ne mogu načuditi. I usput, by the way, ja sam ušao u stranku socijaldemokrata zato jer godinama gledam takve besmislice. Jedina ozbiljna politika koju sam prepoznao, možda sam pogriješio, ali jedina ozbiljna politika koju sam vidio sam u ovom čovjeku i njegovoj ekipi. Tu nema isturenih očnjaka, nema nabrijanosti svako malo, ima ozbiljan analitički govor, ozbiljna odgovornost prema državi i društvu, prema narodu i građanima. Pa zar bi takvi ljudi radili komplote koji su samo slični HDZ-ovom spletkarenju? Spletkarenju koje ide sa vrha vlasti. Jako puno je primjera gdje bih mogao pokazati kako politika divide et impera među sindikatima dolazi iz istoga centra. Ne dolazi ona iz samih sindikata, već se lako nasanka neke ljude koji su fascinirani naklonošću koju pokazuje predsjednik vlade, pa onda omekšaju svoju sindikalnu oštricu. Mi u našem sindikatu u kojima sam ja godinama obavljao dužnosti, tako, a danas ne obavljam. Ja danas nemam nikakvo donošenje odluka. Dakle, mi tako ne radimo. Mi ne odustajemo i nikad nećemo odustati od prava na kritiku, od prava na slobodnu riječ. Ali uvijek je, barem dok sam ja vodio taj sindikat, a i sada je, uvijek je ta kritička riječ konstruktivna i dobronamjerna. Kada se radi o ovoj konkretnoj situaciji, prvo, slijed komunikacije između stranaka i sindikata ili udruga civilnog društva uvijek ide na način da oni koji imaju neka specijalna znanja traže pomoć, a nemaju političku moć, traže pomoć od političkih stranaka. Da, nama ne govore stranke što mi trebamo raditi, već mi govorimo strankama zašto se oni trebaju zalagati, jer naši članovi su njihovi birači, njihovi građani i njihov je interes da se zalažu. Da, mi smo se obratili strankama i imali razgovor i sa socijaldemokratima i poslali dopise i analize i drugim strankama. Dakle, sindikat znanosti i sindikat preporod su se obratili onima za koje misle da im mogu pomoći. Mi mislimo da politika u svojoj funkciji to može odraditi. Davorko je rekao koliko je to normalno. Već i u našoj povijesti, kratkoj, demokratskoj, vidimo da je bilo suradnje
Mi smo čak 2000. godine otvoreno objavljivali plaćene oglase u podršku smjeni vlasti, promjeni vlasti. Na izborima, ne izvan izbora, ne u štrajku, ne na ulicama. Došli su izbori 2000. godine i sindikati su plaćenim oglasom pozvali na promjenu vlasti zbog zakočenja društvenih, gospodarskih, ekonomskih, demokratskih procesa u to vrijeme. Dakle, i tada smo djelovali. A kako je u svijetu? Ja ne znam da li uopće to treba objašnjavati, ali naš se predsjednik vlade pravi kao da nema pojma o tome kako je to u svijetu. Ali ako on doista i nema pojma kako je to u svijetu, onda bi to morao znati ministar rada, kojeg su padobranom spustili na ovu funkciju i koji o tome zna manje nego predsjednik vlade. Kako je u svijetu? U Americi sindikati financiraju kampanje demokratskih kandidata. Demokrati uzvraćaju kad dođu na vlast u određenim povoljnim rješenjima za radnike, građane. U Njemačkoj je legendarna suradnja između SPD-a i sindikata. Pitajte našeg Juranovića koji je tamo kao sindikalni aktivist i član SPD-a u njemačkom parlamentu. U Španjolskoj i Francuskoj su sindikati ideološki podijeljeni na kršćanske, demokršćanske, socijalističke, komunističke i tako dalje. I tako se vežu stranke, surađuju sa strankama. Ne upravljaju jedni drugima, već surađuju, informiraju se, jer sindikati imaju svoje specifična znanja, svoje specifične probleme koje treba prenijeti politici. U Austriji je jedan jedini sindikat. A znate kako je riješio tu suradnju sa političkim strankama? Tako da unutar sindikata postoje statutarne, legalne frakcije koje su politički orijentirane i one se dogovaraju kako će nastupiti pred državom, kako će nastupiti pred poslodavcima. I da ja sad dalje ne opisujem situaciju itd. itd. To je potpuno normalna suradnja. Kome je sada to nenormalno? Nenormalno je onome ko napravi loš posao, koji ne uspije onome što je napravio, a ne može naći opravdanje, ne može reći, nema snage moralne, političke, da kaže naša uprava, naša politika, naši ministri nisu odradili posao dobro. Idemo na popravni, opet ćemo zvati sindikate, razgovarat ćemo. Nas nisu zvali, laže ili reduciran izričaj da su nas zvali. Nisu nas zvali, sindikate. Mene nemaju šta zvati, ja nisam na dužnosti. To naglašavam, to je jako važno. I kako ja koji nisam na dužnosti mogu utjecati na 3 čelnika sindikata znanosti? Predsjednika sindikata, predsjednika glavnog vijeća, glavnog... Pa mogu utjecati, sigurno da mogu utjecati. Do one mjere do koje je to interesu sindikalne politike i sindikalnih članova. Ali kada se sa mnom ne slože, onda je njihova zadnja, a ne moja. Da li je moguće tamo sjede sveučilišni nastavnici? Uvredljivo je za njih. Uvredljivo je za sindikate, takva je da tvrdnja i teza. Da netko sa strane politika dolazi pametovati sindikatima kada da ide na ulicu ili kada ne ide. Pa gledajte, to je besmisleno. Ali čak kada bi to i netko radio i pokušao raditi, čak kad bi sindikalni čelnici to možda i htjeli, da poslušaju neku od stranaka, bilo koju, čistu stranku prava. Čak kad bi htjeli to da naprave, oni to ne mogu, jer članovi sindikata prepoznaju svoje interese. Važu, trebamo li ići u štrajk, trebamo li podnositi pritisak koji štrajk nosi sa sobom ili ne. Koji su naši interesi? I vi, ako ti ljudi nisu nezadovoljni, nema načina na koji ćete vi 8000 ili 60000 uprosjeti ljudi dovesti na ulicu. Jedino ako ne postoji neko ko je guru, koji ima magične moći, poput mene, to je ono čime mene premijer komplimentira. Ja moram priznati da sam impresioniran. Da on tako o meni misli, o mojim moćima i mojim sposobnostima. Oni su čak nadnaravne. Ja doista nemam riječi da iskažem zadovoljstvo kako on mene doživljava. Ali to je posljedica straha. Ja ne znam čemu mu treba taj strah. Ja sam konstruktivan čovjek, 30 godina sam potpisivao brdo sporazuma sa svim vladama na ovome svijetu.
u ovoj zemlji. Nema, znači, krivo procjenjuje. A zašto? Zato jer ne nosi se sa kritikom. Teško prihvaća kritiku. Nije sretan kad mu kažete da nešto nije dobro u njegovoj politici, vladi i državi. Ta teorija zavjere, ta paranoja koja je kod mnogih političara prisutna, a ovdje vidimo kada sindikati nešto poduzimaju, onda je to još na drugu potenciju. To je ono što je jako loše za demokraciju. To je opasno za demokraciju. To sprječava suradnju među političkim subjektima. To onemogućuje mobilizaciju svih snaga u ovoj maloj, nesretnoj zemlji koju toliko puno ljudi napušta. I vi sada što radite? Svađate se sa svima. Prvo napravite da se svađaju sindikati međusobno, onda napravite da nijedan od prijedloga oporbenih ne usvojite u Saboru. Pa što stvarate? Stvarate stalno antagonizam umjesto da težimo konsenzusu. Ko što je Davorko nedavno rekao. Ova zemlja ima toliko pitanja koja se moraju konsenzualno rješavati. Konsenzualno. Trebate imati 2/3 glasova u Saboru da bi neke odluke mogli donijeti. Ko će? Ko? Je li iko od vas vjeruje da je moguće da će se postići ikakav konsenzus u interesu koga? Ljudi koje vi informirate i ljudi koje mi štitimo, predstavljamo politički u Saboru ili sindikalno u sindikalnom radu. Dakle, ja bih rekao, nije to samo reducirani izričaj kod predsjednika vlade. Ljudi, to je reducirana slika svijeta. I to je vrlo, vrlo opasno. Kontrola nad institucijama, kontrola nad gospodarsko-socijalnim vijećem. Kad je o njemu riječ, samo to još. Ja sam bio jako sretan i javno pohvalio što se premijer pojavljuje na sjednicama gospodarsko-socijalnog vijeća, naivno, sa 30 godina iskustva, naivno misleći da to radi zato da bi unaprijedio rad gospodarsko-socijalnog vijeća. Ne, on to radi iz dva razloga. Prvo, da kontrolira tamo sindikate i poslodavce, a drugo, da to bude platforma za promociju vladine politike, jer kad u Saboru govori, onda ga svi napadaju. A to je ono, to je krasna platforma jer mu niko ne proturječi. Sve više nam premijer liči na susjeda. A to moramo prepoznati. Ovo je lakmus papir, ova priča sa sindikatima, sa politizacijom i sa mnom je tome dokaz.